Prije svega, molim vas za kratku ocjenu trenutnog stanja sigurnosti u Slavoniji. Što se tiče situacije na području općine Osijek, situacija na području općine Osijek je vrlo, vrlo ozbiljna, tako ju ocjenjujemo, iako se ta situacija nalazi pod kontrolom oružanih snaga, kako hrvatskih redarstvenih snaga, tako gardijskih snaga i cjelokupnog stanovništva na području općine Osijek. U prošlih nekoliko dana četničke jedinice na području općine Osijek vrše žestoke napade iz minobacačkog oruđa, a više nego ikad armija je do sada pokazala na čijoj se strani nalazi, odnosno više nego ikad nalazi se, djeluje i nalazi se na strani četničkih terorista. Te četničke teroriste armija otvoreno u posljednjih nekoliko dana podržava i otvoreno u posljednjih nekoliko dana naoružava. Situacija se nalazi pod kontrolom od strane naših jedinica, što znači da sva ta četnička uporišta na području općine Osijek držimo blokirana. Svojim djelovanjem onemogućili smo međusobne komunikacije između četničkih štabova koja se nalaze u nekoliko tih sela u kojim su četnički štabovi smješteni. U prvom redu tu mislim na području općine Osijek, na četnički štab u Tenju, na četnički štab u Bijelom Brdu, četnički štab u Palači i četnički štab u Silašu. Ja bih rekao da je situacija u Vukovaru znatno gora nego na području općine Osijek, jer imamo znatno više problema. Vi dobro znate da imamo 54 km granice sa Srbijom na kojoj je granica stacionirana bezbroj policajaca srpske, specijalaca njihove policije, vojnih specijalaca i rezervista vojnih. Oni, ja bih rekao, učestalo vrše provokacije prema području Republike Hrvatske pucajući iz teških oružja, što znači napadaju miran grad Ilok u kojem nema nikakvih nacionalnih niti bilo kakvih netrpeljivosti. Izmišljajući da se nalazi mitraljac na crkvenom tornju i tako dalje, to je kulturna znamenitost, jedna zgrada koja je neprocjenjive vrijednosti, oni pucaju po njoj kao da je to kula od karata. Napadaju na Zbor narodne garde na Principovcu pod isprikom da tamo postoje rakete zemlja-zrak i tako dalje. Lupetaju koje kakve gluposti da tamo ima 2000-2500 gardista. Točan broj se može čak kazati, iako sad nemam potrebu za tim. Svi ti zajedno njihovi napadi i napadi njihovih prijatelja iz četničke jedinica koji su ubačeni na naše područje i njihovih domaćih pomagača koji su tamo smješteni u te mjesne zajednice koje su se getoizirale, ja bi to mogao tako nazvati, ne donose ploda. Do sad nijedan okupator nije pobjedio, pa najvjerojatnije neće ni ovaj. Na području općine Vukovar za sada je situacija status quo. Točno se zna da su pobunjenici smješteni u 6 mjesnih zajednica. Mi ne atakiramo na te mjesne zajednice, oni za sada ne vrše velike provokacije prema gradskom području grada Vukovara, prema Borovom naselju, i održava se taj relativno, recimo, krvavo stečen mir. Žao mi je što ovdje govorite o desecima mrtvih kao da je to slovo na papiru. Tvrdim da je jedan mrtav bilo s koje strane već previše. A mi imamo ne desetke, imamo stotinama mrtvih. Ja vam tvrdim, kad se dobro zbrojimo, da će samo na području grada Vukovara biti blizu 500 žrtava. I mislim da ovo moramo po svaku cijenu ovaj mir održati, a odmah bih dao poruku Islamskoj narodnoj armiji da je sad već postala jedna nacionalna i da se suzdrži od daljnjih provokacija prema Republici Hrvatskoj, jer naše strpljenje ima svoje granice. A predstavnicima Republike Srbije poruka: od velike Njemačke pa do velike Srbije sve su velike propale. Borovo selo, Tenja, Mirkovci. Tragični niz akcija koje nisu donijeli oslobođenje niti jednog dijela hrvatskog teritorija. Je li tome doista kriva jedino armija koja štiti i potpomaže teroriste, ili se dio krivice može naći i u redovima samih hrvatskih jedinica? Ja bih mogao reći vam da ja nemam pregleda koliko je to u Osijeku i u Vinkovcima. Ja znam da u Vukovaru sve naše akcije do sad su urodile plodom. Mi smo očistili mjesto Lužac u onoj mjeri u kojoj je to nama bilo dozvoljeno. I svaku mjesnu zajednicu za koju dobijemo odobrenje treba očistiti, mi ćemo očistiti. Mislim što
smatram da radimo temeljito, savjesno i da pazimo da što manji broj civila strada u tome. Znači, prvo idemo na dogovore. Posebno bih rekao za mjesnu zajednicu Lužac, gdje sam ja osobno učestvovao u pregovorima sa ljudima koji su dobili naoružanje po spoznajama našim od Jugoslavenske narodne armije. Kada smo ih pozvali da vrate naoružanje, rekli su mi da odgodim za sutra, jer ne mogu oni odmah da se svi skupe i da se dogovore. Ja sam pristao na to, sutra sam bio izigran. Preko sutra već je bila ubačena grupa četnika i počela je akcija pucanje snajpera po građanstvu, gdje je poginio jedan stariji gospodin hrvatske nacionalnosti, ali tako je mogu poginiti neko drugi. Mi smo otišli na Lužac, proveli akciju. Prema pripadnicima Jugoslavenske narodne armije iz garnizona Vukovar nemam nikakvi primjedbi posebni. Simpatije su im malo više na onoj drugoj strani, ali to je razumljivo pošto služe sve, pretežno su Srbi, komandni kadar. Međutim, nisu baš potpuno nekorektni. Ali garnizon koji drži Borovo Selo i tamo pod utjecajem Osijeka, odnosno ne znam ko je tu starješi na Osijeku, oni su dosta nekorektni i koriste svaku mogućnost da pucaju po našim položajima, bez obzira da li položaj štite civili, rezervni sastav gardi ili zbor narodne gardi ili ovom ministarstvom državnih poslova Republike Hrvatske. Što znači, vidi se i tu da u armiji je nastala jedna anarhija i bojim se da u toj anarhiji neki pijani starješin naredi nešto što neće završiti dobro. Gospodine Glavaš, treba li vas podsjetiti na pitanje? Dakle, doista, da li je armija doista jedina kriva koja štiti i pomaže teroriste u neuspjehu pojedinih akcija obrambenih ili se dio krivice može naći u redovima samih hrvatskih jedinica? Čujte, po mom mišljenju veliki dio krivice, znači mogu u postotku reći negdje preko 90% krivice na armiji. Armija je ta koja je kočila sve naše akcije. Znači, kada su jedinice MUP-a i garde krenuli u akciju rašišćavanja sa teroristima na području općine Osijek, a i šire, armija je bila ta kada je onoga trenutka, kada je prijetila opasnost za četničke teroriste da će biti razbijeni, konkretno mogu usporediti sa situacijom u Tenju, armija je bila ta koja se umiješala, prekinula tu akciju i čak otvoreno otvorila vatru prema našim jedinicama, znači onemogućila naše snage da sprovedu uspješnu akciju do kraja. Znači, veliki dio odgovornosti leži upravo na toj armiji koja se otvoreno stavila na stranu četničkih terorista ovdje na području Slavonije. Armija je ta koja, kada glumi nekakvu tampon zonu, kad se ubaci između naše dvije strane, odnosno između te dvije zračene strane, četničkih terorista na jednoj i naše snaga na drugoj, koja se stavlja kao tampon i koja prilikom dolaska i ulaska između zaračenih strana dovozi oružje, dovozi municiju i istovara i srdačno se pozdravlja sa četničkim teroristima, daje im i moralnu i materijalnu podršku. To smo imali priliku vidjeti neki dan u selu Palača, kada sam osobno kroz dvogled promatrao istovaranje materijala i vojnog materijala i prvi susret armijskih jedinica sa četničkim teroristima koji je bio vrlo srdačan, došlo je do grljenja, ljubljenja, rukovanja. I kada se to čovjek vidi, onda više nema sumnje na čijoj i na kojoj strani se armija nalazi. Postoji vjerojatno i naših grešaka u samom provođenju akcije, međutim, tu bi mogao odgovoriti da je lako biti general posle bitke. Hrvatske snage daju sve od sebe da akciju sprovedu do kraja. Moral hrvatskih snaga je visok, tako što se toga tiče, tu nemamo problema i ne vjerujem da ćemo imati problema. Ako bi uspjeli neutralizirati utjecaj armije, četničke jedinice i četničke snage, te terorističke snage na području Slavonije, koje su potpomognute četnicima i teroristima koje dolaze iz Srbije, za naše snage ne bi bilo nikakav problem. Govorili ste o toj stranoj ulozi armije u agresiji na Hrvatsku. Da li uopće pregovarate sa oficirima Jugoslavenske armije? Čujte, u prošlosti, možda prije pola godine, održavani su kontakti sa Osječkim garnizonom, održavani su kontakti sa gospodinom Ivanovićem, pukovnikom, zapovjednikom Osječkog garnizona. Ja osobno nisam imao s njim razgovora, iako sam u nekoliko navrata slao pozive i telefonski poziva da dođu u posjetu ili mi k njima ili oni k nama, međutim svaki put se oglušili. Kontakte je do sada održavao uglavnom gospodin gradonačelnik.
Gospodin gradonačelnik je u više navrata izražavao svoj optimizam u razgovoru sa armijom, međutim, moje mišljenje je bilo i tada i sada da sa armijom pregovora nema. Armija jako dobro zna što radi i kako zacrtanu politiku provodi. Gospodin Lečić, miram da vi imate nešto dodati. Ja bih imao dodati da ove pogreške koje nastaju u, recimo, vođenju akcija, kako vi sebi zamišljate, Vrnarne garde i rezervni sastav Vrnarne garde, nastaju u najboljoj namjeri, jer mi prije svega nismo ubice. Mi ne želimo povrijediti nijednog civila koji ne učestvuje u nečemu takome. Tu smo sputani u akcijama jer ne možemo sistematski čistiti u nekoj vojnoj terminologiji. Znači, imamo niz otegotnih okolnosti, mi moramo dokazivati se i zapadu, i istoku, i ja bih rekao i Bogu i vragu, koliko smo mi dobri, koliko mi nismo pogan narod, i u tom svemu mi uz ta sve silne barikade i zaštite moramo negdje pogriješiti. Ja osobno pregovaram, izuzetno korektno pregovaram sa Kasanom u Vukovaru, s gospodom zapovjednicima, i to počesto. Prilikom svake akcije mi s njima vršimo dogovore, pregovore i nastavimo izbjeći ono najgore. Da se puca po vojnicima, odnosno da se puca po pripadnicima Zbor narodne garde. Jer ja vam moram otvoreno kazati, ja nikada nisam mrzio vojnike, jer oni nisu uopće krivi, krivi su oni par zlikovaca koji s njima komandiraju, a čija su djeca i oni osobno daleko, daleko od onoga gdje treba ginuti. Javna je tajna da pripadnici Zbora narodne garde nisu dovoljno opremljeni i naoružani. Što je tome uzrok i što se čini da se stanje u tom pogledu poboljša? Vidite, vi isto, i tu trebate shvatiti da se Republika Hrvatska nalazi u niz otežavajućih okolnosti. Vi dobro znate da su sve te službe bile pod kontrolom Beograda i da jednostavno mi legalan način za uvoz oružja nismo imali. Da su naše oružje koje smo mi Hrvati kupili od teritorijalne odbrane zarobili u kasarne i da ga ne daju vani, jer znaju da mi imamo to oružje koje je tamo zarobljeno, da tada oni ne bi imali što tražiti na našem području. A oni to isto naše oružje koje smo mi Hrvati kupili, dostavili su pobunjenim mjesnim zajednicama i sad nas tuku sa oružjem koje smo mi Hrvati platili. Što nam treba biti daljna pouka, da prema onima koji su nam sumnjivi i koji ne rade s dobrobit Republike Hrvatske, treba nemilice čistiti s radnim mjestom. Bez oružja očito nećemo moći. Gdje je rješenje? Da li je u tome da Hrvatska sama proizvodi oružje? Ja bih se nadovezao na mišljenje moga prijatelja, gospodina Merčepa. Slažem se s tim da nismo, Bog zna kako, opremljeni. Istina je i to da nemamo aviona, da nemamo tenkova. Ali se ne slažem s tim da nemamo oružja s kojim smo u stanju neprijateljske i avione i tenkove onemogućiti to u vrlo kratkom vremenu. Oružje imamo koliko imamo. Imamo ga dovoljno da se s uspjehom suprotstavimo velikosrpskoj agresiji federalne vojske. Bitno je to da se zna i da cijeli svijet zna da je hrvatski narod spreman i odlučan sada ovu priliku iskoristiti pod cijenu 4,5 milijuna ljudskih života. Ja bih isto nešto htio dodati, možda mene gospodin Rovno nije dobro shvatio. Ja nisam rekao da se mi ne kanimo boriti i da nismo spremni obraniti Republiku Hrvatsku. Samo je pitanje koliko će tu žrtava biti. I poručujem gospodi koji su sebi stavili u glavu da će Republiku Hrvatsku pokoriti, da se otete i da je okane, jer po cijenu svih nas koliko nas ima, je li moral izuzetno visok, jer do sada nikad agresor nije pobjedio okupator, uvijek su pobjedili domaćini, jer u tuđoj kući jako je teško biti gospodar. Osjećate li se vi osobno sputanima u vođenju obrambenog rata u Slavoniji? Da li biste bili efikasniji da imate odriješene ruke? Ja osobno osjećam se sputan, ne samo sada, već u zadnjih godinu dana. A to su oni koji su pratili razvoj događaja ovdje mogli znati i znaju da nismo imali odrešene ruke u mnogim situacijama, a vjerujem da smo imali malo odrešenije ruke da mnoge stvari ne bi bile sada ovakove kakve su sada. Zato ona gospoda u Zagrebu koji su sudjelovali u tome u našem sputavanju ruku i kritiziranju pojedinih ljudi ovdje na području Slavonije, neka sada o tome dobro razmisle. Ja isto mislim da smo bili izuzetno sputani, jer onoga trenutka kad se pojavila prva barikada, odnosno prvi odmetnik, trebalo je efikasno djelovati. Službe koje su i u to vrijeme bile dobro plaćene za to. Kad je to preraslo, kad se slobodno transportirala četnička banda iz Srbije na područje na kojima se sada ovo događa, službe tada isto nisu funkcionirale dokazujući koliko su demokratske. Smatram da prema neprijatelju treba postupati kao s neprijateljem, a prema prijatelju kao s prijateljem. Odnosno, ja se ni ne osjećam toliko sputan, jer da vam budem iskren, ja sam radio dosta stvari prema osobnom nahođenju i pokazalo se da nisam nigdje pogriješio, trebao sam biti još efikasniji, a obećavam da će to buduće biti. Taj
li se broj žrtava u redovima zbora Narodne garde? Prema nekim izvorima taj broj daleko je veći od službenog broja poginulih. To ja mogu sa sigurnošću reći da se broj žrtava u redovima zbora Narodne garde i u redovima MUP-a ne taji. Prvo, kada bi to i htjeli, to nije moguće jer zbor Narodne garde i MUP su redovne, legalne, oružane snage jedne države i gubici, tamo kad bi htjeli, to je nemoguće sakriti. Znači, ti gubici se ne taje. Što se tiče gubitaka četnika, tu bi mogao reći da se taje gubici. Da nema nikakvih. Nema nikakvih službenih podataka, vrlo je teško doći do podataka kada traje jedna vojna akcija, kada dođe do povlačenja naših jedinica, mi možemo samo pretpostavljati, odnosno procjenjivati neprijateljske gubitke. U vrlo malo slučajeva možemo sa sigurnošću znati koji su to gubici, budući armija čini sve da te četničke gubitke, kako ne bi došlo do rušenja morala među četničkim jedinicama, skriva. Recimo, neki dan slučaj poslije Mirkovaca, kolona vozila izlazi iz Mirkovaca i u toj koloni vojnih vozila nalazi se hladnjača. Molim vas lijepo, što ima u toj hladnjači? Mi bi volili vidjeti kad bi nam dozvolili da otvorimo tu hladnjaču, da ima što se nalazi. Naše pretpostavke je da je hladnjača puna mrtvih četnika. Ili recimo slučaj neki dan u Palači, kad sam ja bio osobno u Palači, naše procjene, odnosno podaci o neprijateljskim gubicima, bili su pet mrtvih četnika. Međutim, nakon 2-3 dana obavještenim kanalima saznali smo da nije bilo 5, nego 7. Znači, mi smo ti koji možda slabo koristimo taj propagandni oblik širenja tih informacija o neprijateljskim gubicima. Da li trebamo raditi drugačije, ne znam, vidit ćemo, vrijeme će pokazati. Mi smo u ovom poslu manje više svi početnici i u vođenju rata i u propagandnim tim aktivnostima i tako dalje. Znači, gubitke koje ima zbor Narodne garde i policije, ti gubici se svaki puta sigurno saopće točno onako kako je. Opet ću se vratiti, spomenut ću Tenje, gdje kad sam ja išao iz Tenja, ja sam dobio informaciju za vrijeme akcije u Tenju da je poginulo naša četiri redarstvenika. To sam odmah i vani kod poljoprivredne fakultete rekao. Međutim, kasnije se utvrdilo da nisu bili gubici četiri, nego tri, plus onaj jedan koji je poginuo, odnosno umro kao nakon ranjavanja. Znači, opet došlo na četiri, ali na kraj pameti nam nije bilo da tajimo svoje gubitke. I da gledalci ne bi ostali uskraćeni, koje su vaše procjene, dakle, ukupnog broja žrtava na strani terorista? Ja bih mogao odgovoriti, kod mene na području općine Vukovar ne taje se žrtve što se tiče zbora Narodne garde, rezervnog sastava i MUP-a. Da vam bude iskren, moje spoznaje o gubicima onih koji napadaju na naše naselja, koji nam žele situaciju preokrenuti u svoju korist na području Republike Hrvatske, su izuzetno velike. Ali ja bih se pitao prije svega koliko je ljudi duhovno mrtvo. To je po meni jako važno, nego oni koji su mrtvi. Koliko je ljudi ostalo bez svojih najbližih, a koliko je oni koji se danas osjećaju ubice, znajući sigurno da im susjedi nisu krivi, da im susjedi nisu ugrožavali. Što ja najbolje osjećam u tim mjesnim zajednicama kad ih nazovem, ljudi su u očaju, ali nemaju povratka i mislim da bi tim ljudima trebali pomoć da prebrode ovu barijeru pred kojom se sad nalaze i da se ponovno počnu vraćati tamo gdje im je mjesto, običnim životnim situacijama, a ne bi se veselio čak i njihovim žrtvama. Hoćete li se usuditi uputiti u nove obrambene akcije s ovim brojem ustroja i naoružanja kojim trenutno raspolažete? U svakom slučaju, ja na području općine smatram da imamo dovoljno snaga, dovoljno ljudi i dovoljno oružja da pružimo otpor i Jugoslavenskoj federalnoj armiji i da obračunamo i raščistimo sa četničkim snagama i četničkim uporištima na području općine Osijek. Ja isto tako ne bi prezao od nijedne akcije ukoliko to bude bilo potrebno, a posebno onoga trenutka kad dođe vrijeme obračuna sa jednom vojskom koja će postati agresor, koja je već postala po meni agresor, tada ćemo biti temeljiti. Već ste govorili o izuzetno visokom moralu gardista. Imaju li oni povjerenje u vlast, lokalnu i republičku? Čujte, ja vjerujem i moja ocjena
svi ti gardisti i kompletan narod ima povjerenje u naše vrhovništvo. Bez obzira što povremeno se desi i dogodi da netko od, u svojoj ljutnji, u svom bijesu ponekad kritizira i vlast i općinsku i vrhovništvo, to je razumljivo u ovoj situaciji, da nema povjerenja, ne bi bilo garde, ne bi bilo MUP-a, ne bi mogli održati jedinice na okupu. Mi imamo veliki priliv i veliki broj zainteresiranih da stupe u redove garde i u redove MUP-a, ali sadašnja procjena govori da to još uvijek nije potrebno izvršiti u masovnu mobilizaciju, jer ove sadašnje snage imaju dovoljno snaga da drže situaciju ovako kako je pod kontrolom. Znači, povjerenja još uvijek ima i u vrhovništvu u Zagrebu i ovdje na lokalnom nivou. Ja mogu govoriti za područje općine Vukovar, gdje narod 100% vjeruje u vrhovništvo Republike Hrvatske i čeka naređenje. I narod je strpljiv jer želi da se do slobode dođe bez većih žrtava. Ako bude bilo potrebno, ta ćemo se žrtovati. Budući da je već ratno stanje podmaklo u Slavoniji, da li je posjeta predsjednika Tuđmana u Osijeku, u Vukovaru i Vinkovcima došla prekasno? Je li izjava doktora Tuđmana prema kojoj će, citiram, Hrvatska naći snage da potpomogne obranu svojih istočnih granica, je li ta izjava, dakle, dobila potvrdu u praksi? Čujte, ne bi se složio s tim da je posjeta predsjednika Tuđmana došla prekasno. Predsjednik Tuđman je zadnji put bio u Osijeku na prvom predizbornom skupu 1. travnja prošle godine. Međutim, Osijek je cijelo ovo vrijeme radio samoinicijativno i samostalno. Tako da ova sama posjeta ništa specijalno ne znači za ovo stanovništvo ovdje, osim jedne srdačne dobrodošlice svome predsjedniku. Osijek je radio samoinicijativno i pouzdavao se u vlastite snage, a primao podršku i potporu i moralno i materijalno iz Zagreba i putem telefonskih linija i ne znam putem radija i televizije, tako da ova sama posjeta predsjednika Tuđmana više govori i negira one glasine koje su razne neprijateljske snage potrile, da je došlo do nekakve pogodbe da se vrhovništvo, naše hrvatsko državno vrhovništvo odreklo Slavonije i Baranje. Mislim da je to predsjednik Tuđman htio pokazati svojim dolaskom, da Zagreb i naše vrhovništvo se nije odreklo Slavonije, da se nije odreklo Baranje i nijedna pedlja naše zemlje. U tome je bit posjete predsjednika Tuđmana. Što se tiče potpore vrhovništva, potpora je u skladu sa našim mogućnostima bila i do sad. Tako da nema razloga da ne vjerujemo da se ta potpora u moralnom i materijalnom obliku nastaviti i dalje. Ja bih isto tu dodao, ja mislim da predsjednik Tuđman vrši svoje državničke funkcije i da diplomatsku aktivnost po svijetu ne može voditi neki čovjek, to mora raditi predsjednik. Nama je drago što je predsjednik smogao toliko vremena da dođe nama u Vukovar. To nam je izuzetno drago, ali mislimo da naš predsjednik radi onaj posao koji treba da radi, a mi smo tamo u Vukovaru da rješavamo probleme Vukovara. Je li dolaskom doktora Džoda na čelo Ministarstva obrane došlo do poboljšanja koncepcije obrane Hrvatske? Ja smatram da ne možete vi to tako preko noći, da vi shvatite da li je došlo do poboljšanja, nije došlo do poboljšanja. Po meni je važno da je moral visok, da su ljudi s onime što imaju spremni braniti Hrvatsku, a sve što dođe preko toga, to je samo dobro došlo. Po mojem mišljenju, dolazak doktora Tuđmana na čelo Ministarstva obrane, Džodana je samo jedan taktički potez. Što se tiče stručnih kvaliteta gospodina Špegelja, o tome se sve zna. I smatram samo jednim taktičkim potezom dolaza gospodina Džodana i ujedno koristim priliku da ga malo iskritiziram za onu njegovu izjavu da se u Slavoniji vode čarke. U Slavoniji se ne vode čarke, nego krvavi rat za obranu Hrvatske, i to ne samo danas, nego i prije 15 dana kada je on to izjavio. Tako neka gospodin Džodan u buduće ne iznosi takove izjave, neka dođe ovdje na teren pa neka vidi šta se vodi ovdje u Slavoniji. Ne samo gospodin Džodan, nego i svi oni koji se tamo nalaze tako misle, a ima ih dosta. Kakav je nacionalni sastav garde? Priča se naime da u nju se prijavljuje sve više Srba. Pa ja mogu kazati, pošto je općina Vukovar upravo taka da je odnos stanovništva približan, mi na području općine Vukovar u sastavu garde imamo najviše Hrvata, posljednjih dolaze Rusini, imamo dva rusinska sela koja su u potpunosti prihvatili Republiku Hrvatsku kao svoju i imaju izuzetno puno predstavnika u gardi, Mađari, Slovaci, jako puno imamo Muslimana iz Bosne i Sandžaka, imamo
puno Albanaca koji su pobjegli iz Jugoslavenske narodne armije koje smo primili kao svoje. I imamo dosta Srba. I to Srba čak i iz Srbije. Što je jako interesantno. Doista. Kod nas je također nacionalni sastav šarolik. Nismo pravili nekakve specijalna snimanja situacije. Međutim, sa sigurnošću tvrdim da ima gardista i MUP-ovaca svih mogućih nacionalnosti. A među njima i Srba. Sve su glasnije primjedbe na koordinaciju Zbora narodne garde i MUP-a. Kakva su vaša iskustva? Što se tiče situacije ovdje na našem terenu, na našoj općini, ne mogu se požaliti na koordinaciju i suradnju sa policijskom upravom Osijek, na čelu sa gospodinom Šalinovićem i ovih jedinica garde. Tako da, što se tiče nivoa, na nivou ministarstva, to nemam baš neku veliku informaciju o tome, ali ovdje situacija na terenu ne govori tako. Vidite, zbog ustrojstva ministarstva unutrašnjih poslova, poslije toga specijalne jedinice ministarstva unutrašnjih poslova, poslije toga to je prelazio u Zbor narodne garde i mi znamo da su to ti papirnati problemi, možda je dolazilo do određene zbrke jer se nije znalo ko je glavno komandujući, koja snaga, koju funkciju treba da obavlja. Međutim, vrijeme koje je proteklo i iskristaliziralo je to, sada je suradnja, bi rekao, izuzetno kvalitetna. Da ministarstvo unutrašnjih poslova regulira promet, vrši izvide, a garda je isključivo u obrani suvereniteta Republike Hrvatske i mislim da polako prerasta u pravu vojsku, što nam je i konačni cilj. I mislim da sada to ide jednim dobrim tokom. Vratimo se na trenutak agresoru. Teroristi u Slavoniji očito ništa ne prepuštaju u slučaju i stihiji. Dobro su organizirani i vođeni. Možete li ukratko objasniti njihovu strategiju u Slavoniji? Što znači sintagma taktika pijavice u pripremi udara na gradska središta? Vidite, vi dobro znate zašto je ovo nastalo, sve što je nastalo. Ljudi koji su kroz komunizam imali beneficije, sada to nastoje zadržati po svaku cijenu, to su ogromne količine novca, imovine i tako dalje. Oni su na naše područje dovukli četnike, to su isto građani koji su vođeni ideologijom mržnje, došli na naše područje, onaj ko je došao već s mržnjom, taj ništa drugo ne može ni posijat. To što kažete, taktika pijavice, ja se slabo u te vojne taktike i strategije razumijem, ali dobro se razumijem u to da je mještanima mjesnih zajednica, Pačetin, Bršadin, Trpinja, rekao bih i drugima, dojadila ta pijavica njihova koja im se uvukla. Ona je pijavica koliko za nas, toliko je za mještane toga. Žito propada, ništa se ne radi, ubijaju se dočerašnji susjedi. Slušajte, mi ćemo i sutra morati živjeti zajedno. Smatram da je ta strategija pijavica opasna i za nas i za njih. I da smo to obadve uvidjeli. I da postupno strategija pijavica otpada, da nema Jugoslavenske narodne armije koja vrši strategijsko razmještanje svoje jedinica. Koja štiti te uljeze na naše područje i da nema naredbi iz Beograda o bombardiranju naših vojarni, o dijeljenju oružja, mislim da bi ta pijavica brzo otpala, jer bi naišla na slano područje. Prema tome, onog trenutka kada srpski narod, a već je shvatio koliko sam ja vidio i kontaktirao sam s tim ljudima, shvatio da poslije Hrvata koji će se osloboditi, pitanje žrtava nije, bitno iako jeste, oni dolaze na red, a tada će jedna ogromna vojna pijavica se sruči na taj srpski narod koja će im izvući posljednju kap krvi. Zato im je bolje da nam pomognu sada da se riješimo te pijavice dok još ne izvrši izuzetno veliki pokolj zločine. Gospodin Glavaš, možete li predvidjeti naredni korak terorista? Hoće li napadati s još većim brojem ljudi i s još jačim oružanjem? Što se tiče moje procjene o narednom koraku terorista, to sam rekao i neki dan, u narednih nekoliko dana očekujem da se te aktivnosti pojačaju. Kako napada četničkih terorista iz ovih četničkih uporišta na hrvatska sela, minobacačkom i mitraljeskom otrom, čak i postoji mogućnosti otvorenih napada, tako vjerujem i u to da će narednih dana armija također izvršiti neke napade, čak moguće i na područje gradske zone, jer jučer smo konkretno dobili jedno upozorenje od Osječke kasarne, koje je čak i naslovljeno pod upozorenje, gdje je gospoda iz federalne armije lukavo i mudro navodi slučajeve navodnog napada naših snaga na kasarnu, u što apsolutno nitko ne vjeruje, što i nije istina, što je čista laž.
gdje na kraju svoga pisma upozorenja govori kako su, kako je strpljenje vojske pri kraju, da više ne može izdržati te provokacije. A ponavljam, nikakvih provokacija nema od strane MUP-a, od strane garde, od strane građana. Ulice gdje se nalaze vojni objekti su avetinski pusti. Građani izbjegavaju te ulice upravo zbog toga što znaju da vojska čeka samo povod da zapuca i da izazove incident. Zbog toga to upozorenje smatram kao jednu pripremu alibija od širokog garnizona prema svjetskoj javnosti, da tako da kad izvrši, inscenira jedan odgovarajući napad na vlastite snage i kad ga inscenira, tada će odgovoriti vjerojatno žestoko, onako kako je gospodin četnički oficir Jugoslavenske narodne armije rekao od preko puta mosta u Bogojevu, da su odgovorili žestoko i da će odgovoriti još žešće. Znači, oni pripremaju teren da bi imali mogućnosti intervenirati, čak bombardirati možda grad, to tvrdim sa sigurnošću. Znači, vrše sve pripreme kako će izvršiti vojnu akciju i agresiju na sam grad. Zbog toga apeliram na građane da izbjegavaju sve moguće incidente, da im ne damo mogućnosti da povuku takav potez. Neka izbjegavaju te ulice gdje se nalaze vojni objekti, neka radi, neka obilaze pet ulica dalje da dođu do cilja, nego da prolaze pored vojnih objekata. Jer, kažem, nastojat će u narednih nekoliko dana izazvati krvave incidente u Osijeku. Ja bih isto dodao ovdje, vi dobro znate da se komunizam 45 godina održavao silom, da je vječito izmišljao neprijatelja. Upravo da bi imao razlog da pojačava vojne snage, da bi tom silom ne moglo kontrolirati pučanstvo. Po meni isto i sada se to događa. Pošto je srpski narod u potprilike shvatio što njega čeka poslije svega ovoga, sada Jugoslavna federalna armija Jugoslavenska ponovo izmišlja nekog neprijatelja, ponovo sebi daje argumente da bi mogla intervenirati i smatram da na taj način prikriva teško stanje u kojem se nalazi pošto vojska bježi iz kasarni, pošto su im tehnička sredstva zastarjela, pošto im ponestaje, ja bih rekao, morala i hrabrosti. Možda sada, vi dobro znate kad konj umire da zna da se ritni, da jako udari, pa možda će iskoristiti taj posljednji trenutak prije što umru da isto jako udare. Znači, ja im ne vjerujem, upravo im ne vjerujem zato što su u velikoj agoniji. A čovjek koji je u agoniji, odnosno pijanac, kad se jako napije, ne kontrolira poteze i može svašta da napravi. Koliko pojave samoorganiziranja građana u obrani Hrvatske donose koristi, a koliko štete? Vidite, ovako, kad je Hrvatska demokratska zajednica nastajala, tada se jedna velika Hrvata organizirala kroz tu političku stranku. Iz te političke stranke mi smo organizirali narod i bili smo na okupu. Međutim, što se događa? Nastankom veliki problem za Republiku Hrvatsku i kroz htjenje da se organiziramo preko Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno Zbora narodne garde, organizira se opet jedan veliki dio pučanstva i dolazi do raskoraka između ljudi koji su bili uključeni u sav taj politički život, odnosno u organizaciju za obranu Republike Hrvatske. I onih građana koji do juče nisu shvatili da je Republika Hrvatska stvarno napadnuta. Međutim, danas je cijelo pučanstvo shvatilo da je Republika Hrvatska napadnuta. I upravo sad ovi koji su nam se posljednji priključili, koji su nam i najpotrebniji bili, ne poznaju ustroj obrane Republike Hrvatske. I mi ih pozivamo da se priključe, ali legalno i redovno, ne da unose paniku, nego da se prijavi mjesne zajednice u odjele Sekretarijata narodne obrane za regrutiranje kadrova, jer pošto više ne šaljemo regrute u Slavensku narodnu armiju, mi sada vršimo regrutiranje, odnosno primanje u Zbor narodne garde, svrstavanje u rezervni sastav gdje razvrstavamo po rodovima, po vesovima, gdje organiziramo civilnu zaštitu, djelatnike na zaštiti stanovništva, na prehrani stanovništva i tako dalje. Gdje će dobiti sva uputstva i tada će im puno stvari biti jasnije. Jer jedna vojska na svijetu preko televizije radija ne daje uputstva, pa nevjerojatnije ni to ne daje ni naš. Znači, sve pozivamo da kroz institucije koje su već napravite, nam se priključe bez panike, nema potrebe za žurbom, Republika Hrvatska je spremna u svakom slučaju da podnesi najveći teret. Stanje u Osijeku je vjerojatno slično što se tiče samoorganiziranja. Stanje u Osijeku je vrlo, vrlo slično. I u Osijeku, i u Vinkovcima, i u ovim kriznim područjima na području Slavonije. To samoorganiziranje dobrim dijelom je korisno, ali događa se da izmakne ispod kontrole, da se u te redove ubace zlonamjerni pojedinci
koji zloupotrebljavaju uniformu Zbora narodne garde ili MUP-a. Imamo slučajeva da dolazi do neovlaštenog upadanja u stanove, privođenja nekakvog maltretiranja mirnih građana. Kada smo primijetili to, a to smo primijetili u zadnjih nekoliko dana, o tome smo zajedno u kriznom štabu raspravili i odlučili da iziđemo sa jednim proglasom koji je jučer emitiran preko radija, odnosno televizije, gdje se upozna građanstvo sa tom situacijom, gdje se izričito navodi da se najstrožije zabranjuje činjenje takovih radnji, gdje se poziva građanstvo, ukoliko bude izvrgnuto nekakvim maltretiranjem od strane neodgovornih pojedinaca ili zlonamjernih pojedinaca koji to svjesno rade, poziva se građanstvo da nas o tim potezima i postupcima odmah obavijesti kako bi redovne snage MUP-a ili garde mogle intervenirati. Znači, pored toga što samo organiziranje donosi dosta koristi i nekakvu sigurnost u gradu, ima slučajeva gdje nam se čine više štete nego koristi. Uvjeravamo građanstvo da iza toga ne stoji redovna vlast, da iza toga ne stoji niti Ministarstvo unutarnjih poslova, niti Ministarstvo obrane. To su stvari koje jednostavno u ovom trenutku nismo u mogućnosti kontrolirati, ali ćemo činiti sve da to stavimo pod kontrolu i da takove i te koji čine te stvari što prije pohapsimo, to otvoreno možemo reći, da one koji se ne budu stavili pod kontrolu, koji se budu služili protuzakonitim radnjama, da ih čeka ona strana brave, bez obzira koje su nacionalnosti. I na kraju, je li Hrvatska u slučaju još veće agresije na nju spremna obraniti se? Duboko sam uvjeren da će Hrvatska obraniti svoju samostalnost. Bez obzira što nemamo aviona, bez obzira što nemamo tenkova, imamo dovoljno snaga i ovog lakšeg naoružanja, protutenkovskog, protuavionskog. Imamo dovoljno ljudi i vjerujem da ćemo obraniti svoju nezavisnost i svoj suverenitet. Vjerujem da je demokratska javnost upoznata sa situacijom ovdje, da demokratski svijet pozna situaciju ovdje i da demokratski svijet će stati uz volju i odluku hrvatskog naroda da potpomogne da hrvatski narod ima svoju slobodnu, suverenu i nezavisnu hrvatsku državu. Ja bih još imao dodati, strašno me boli da Jugoslavija koja propada, koja je neminovna da će odumjeti na ovim osnovima kojima do sad bila, više nema hijerarhije, ne poštiva se predsjednik te zajednice, ne poštiva se komandant i glavno komandujući vojnih snaga, nego da vlada anarhija. Nije više hijerarhija, sad je anarhija. U toj hijerarhiji ja mislim da je svijet shvatio u kakvoj se su zajednici Hrvati do sada morali da žive, kakve su patnje se prolazili, koliko ćemo još dugo patiti, to je pitanje našeg vrhovništva i njihovog naređenja. Odnosno, smatram da će uskoro doći trenutak da će naše vrhovništvo reći posljednju riječ, da će nam dati zadatak da se oslobodimo jedne takve anarhije i bez obzira na žrtve koje će biti potrebne za to, izađemo u jednu sretniju budućnost, ne za nas jer mi smo već polako izgubili život, nego za našu djecu. Zahvaljujem vam na razgovoru i želim puno sreće u vođenju daljnjih akcija u obrani Slavonije i obrani Hrvatske.